Pa igrati na mesu je svakako velika čast. To je jedan od onih festivala na koje kad vas odaberu je kao jedva čekamo doći ovdje. Tako da cijeli ovaj ovdje boravak je stvarno prošao jako lijepo. Od same organizacije festivala gdje sve nekako teče jako glatko, gdje smo imali uvjeti za pripremice, do same publike koja je bila vrlo zainteresirana, koliko sam shvatio, bar po samoj potražnji karata ili nedostatku istih. I nekako imam osjećaj da su nas lijepo primili. Mislim, meni je bilo jako ugodno igrati. Ne samo meni, baš komentiram sa kolegama da nam je baš lijepo. Najteža rampa za preći. Pa inače sam navikao raditi u teatru, dakle, razbiti taj četvrti zid i komunicirati direktno sa publikom. Ovdje toga nema. Ovdje smo mi malo hermetični, prilično smo zatvoreni i samim time je dosta teško držati koncentraciju da u jednom trenutku se ne okreneš prema toj istoj publici. I ne znam, predstava koja se bavi mehanizmom strahova, kad se tako nekako ugodno osjećaš, teško je proizvesti strah. Pa možda je to isto bila jedna rampa koju je bilo teško preći.